Davanje u najam stanova za mlade i mlade obitelji već danima udarna tema ususret novoj sjednici gradskog vijeća. Srđevci na tu temu organizirali konferenciju za medije. Protive se prodaji tih stanova nakon 10 godina po cijenama nižim od tržišne. Za početak htio bih odgovoriti na pitanje zašto mlade obitelji nisu već u stanovima koji su za njih izgrađene i njima namijenjene. Upravo zbog toga što su žrtve predizbornog obećanja Mate Frankovića po kojemu će ti stanovi se za jedno 10 godina naći na tržištu i prodavati po povlaštenim cijenama. Ministar Vili Beroš najavio kako će na 2 dana popustiti mjere ugostiteljima. U noći iz Badnjaka na Božić i sa Stare na Novu godinu produžit će im se rad do 2 sata poslije ponoći. Načelnik stožera civilne zaštite Joško Cebalo komentirao produljenje rada ugostiteljskih objekata za nadolazeće blagdane, ali i moguće pooštravanje mjera nakon nove godine. Vrlo teško je sada komentirati i prejudicirati što će biti u budućnosti. Od samog početka govorimo da je osnovni razlog donošenja svih epidemioloških mjera prvenstveno sačuvanje zdravlja i života naših sugrađana. Sada mi kao županijski stožer nismo još dobili takvu odluku. Kapetan duge plovidbe Teo Grbić i obrtnik Toni Cvjetković bit će festanjuli 1050. feste Svetog Vlaha. Potvrdio je to danas na tradicionalnom primanju Dubrovačke biskupije apostolski upravitelj monsignor Mate Uzdinić. Dobar večer, poštovani gledatelji. Gledate središnju informativnu emisiju Dnevnik. Davanje u najam stanova za mlade i mlade obitelji već danima je udarna tema u susret sjednici gradskog vijeća koja je najavljena za ponedjeljak. Upravo je ova točka do sada 2 puta bila povučena s prethodnih sjednica gradskog vijeća, a u ponedjeljak će vijećnici ponovno o njoj raspravljati. Iz stranke Srđe grad protive se prodaji tih gradskih stanova nakon 10 godina i to po cijenama nižima od tržišne. Kažu kako to nije zakonito. Gradski vijećnik stranke Srđe grad Đuro Capor istaknuo je jedno nezakonito obećanje dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, koje karakterizira kao kamen smutnje u odluci o stanovima za mlade i mlade obitelji. Za početak htio bih odgovoriti na pitanje zašto mlade obitelji nisu već u stanovima koji su za njih izgrađene i njima namijenjene. Upravo zbog toga što su žrtve predizbornog obećanja Mate Frankovića po kojemu će ti stanovi se za jedno 10 godina naći na tržištu i prodavati po povlaštenim cijenama. Capor kaže kako će se u ponedjeljak na sjednici gradskog vijeća pred njima naći odluka kojoj je nužan popravak. Ističe da moraju isključiti mogućnost prodaje tih stanova, odnosno drugu stavku članka broj 6. Znači, članak 6 govori da se stanovi daju najam na određeno vrijeme od 10 godina, a stavak 2 nam je princip stavka 1 ovog članka će imati prednost pod jednakim uvjetima prilikom kupoprodaje predmetnih stanova u skladu s odredbama odluke kojom bude regulirano pitanje kupoprodaje istih. Iznenadio nas je taj članak 6, stavak 2, gdje se pretpostavlja da će se ti gradski stanovi prodavati i mislim da niti jedan grad, pa osobito ne Dubrovnik u ovakvoj situaciji, nije dovoljno bogat da prodaje stanove koje su njegovi građani kreditirali i platili. Vijećnica Petra Marčinko kaže kako je iluzorno očekivati da će mlade obitelji nakon 10 godina imati dovoljno sredstava da otkupe te stanove po tržišnim cijenama. Ono čega se mi bojimo je da će ti stanovi ponovno dospjeti u ruke onih koji imaju takav kapital, a koji, kao što smo vidjeli svugdje po Dubrovniku, koriste te stanove ne u obiteljsko-stambene potrebe, već u isključivo turističke svrhe. Nama kao gradu i kao mlađim generacijama treba mjesto za život, treba nam mjesto gdje stambeni prostor gdje možemo osigurati mladim obiteljima i individualcima da se vrate u Dubrovnik ili da ostanu u Dubrovniku, da bi ispunili sve svoje potrebe i nastavili živjeti ovdje. Navodi kako će u ponedjeljak predložiti amandman kojim će tražiti da se ta stavka izbriše iz članka, te da ti stanovi ostanu ono što i trebaju biti. Kako Marčinko kaže, zalog za neke nove mlade obitelji koje će ga koristiti. Ako se to ne usvoji, vijećnici stranke Srđe grad postupit će na sljedeći način. Ukoliko je ovaj problematični dio članka 6, jednostavno za ovu odluku ne možemo
glasati jer to podrazumijeva prodaju gradske imovine, a Dubrovnik je, kao što znamo, i dalje najskuplji i najteži grad za ostvariti dostupno stanovanje za mlade obitelji. Capor je dao komentar na priopćenje koje je o ovoj temi u ponedjeljak poslao nezavisni vijećnik Andro Vlahušić. Ma ne bih stvarno trošio riječi na gospodina Vlahušića. On je imao u svoje vrijeme kad je bio gradonačelnik priliku kroz POS-ove stanove promijeniti štetne politike, a vidjeli smo da je tamo bilo strahovito puno krivih odluka i zloupotreba i bojimo se da je i ovakva odluka također temeljem članka 6 vodi u nastavak sličnih zloupotreba. Na 7. sjednici gradskog vijeća očito neće nedostajati razilaženja mišljenja pojedinih vijećnika. Ministar zdravstva Vili Beroš danas je najavio kako će popustiti mjere ugostiteljima na 2 dana i to u noći iz Badnjaka na Božić i sa Stare na Novu godinu. Ta 2 dana ugostitelji će moći raditi do 2 sata iza ponoći. Evo komentara predsjednika Udruge ugostitelja Dubrovnik. Pa evo, ja se nadam da će u tom smjeru nastaviti i svaki drugi dan nakon Badnjaka i Božića. Jer ponovo ponavljam, po ko zna koji put, da sve ove mjere koje se sada provode nemaju apsolutno nikakve veze sa epidemiologijom i nemaju nikakve veze sa širenjem virusa. Mislim da je krajnje vrijeme da se bilo kakve restrikcije u radu zaustave i ukinu. Ja sam očekivao da će konačno proraditi zdrav razum kod ljudi koji donose odluku, ali očigledno još uvijek nije dovoljno proradio. I da će se ukinuti bilo kakva restriktivna mjera koja ne donosi apsolutno ničemu. I apsolutno ništa ne poboljšava situaciju, niti malo ne rješava problem, nego jednostavno uništava gospodarsku aktivnost građana i poduzeća Republike Hrvatske. A da ne govorim o utjecaju na zdrav razum svih ostalih. Iako odluka o produljenju rada u ugostiteljskim objektima još uvijek nije službena, komentar smo tražili i od načelnika stožera civilne zaštite naše županije, Joška Cebala. Na pitanje koliko je moguće novo pooštravanje mjera nakon nove godine, poručuje kako je teško prejudicirati. Posljednjih dana svjedoci smo pogoršane epidemiološke situacije na području cijele županije. Dolaskom hladnijih dana građani sve više borave u svojim domovima, što je prema načelniku županijskog stožera civilne zaštite Jošku Cebalu jedan od glavnih razloga za širenje zaraze. Kao što može svi naši sugrađani čuti iz medija, nacionalni stožer još nije donio odluku koja će se primjenjivati za ove božićne i novogodišnje blagdane. Međutim, evo, imamo određene naznake da će rad ugostiteljskih objekata biti produžen, a sve ove ostale mjere vjerujemo da će ostati kao što su i sada na snazi. Kada odluka bude i službena, postavlja se pitanje hoće li za kućice u sklopu Dubrovačkog zimskog festivala vrijediti ista pravila kao za ugostiteljske objekte. Pa moramo vidjeti kako će izgledati odluka nacionalnog stožera i tek tada ćemo moći komentirati. A zanimljivo je da se i na druženju u Dubrovačkoj katedrali okupio poveći broj predstavnika raznih sektora grada unatoč pogoršanoj epidemiološkoj situaciji. Pa evo, kao što vidite, bili smo u crkvi koja je veliki prostor, svi su se pridržavali, bila je osigurana distanca i svi posjetitelji, odnosno sudionici su nosili zaštitne maske. Sada se nalazimo na otvorenom, tako da evo, mislim da je sve proteklo prema epidemiološkim mjerama. Kao što ste vidjeli, razmak je bio osiguran, svi su nosili zaštitne maske, tako da ponavljam, vjerujem da su sve epidemiološke mjere bile ispoštovane. A ono što brine većinu građana je pooštravanje mjera koje bi moglo uslijediti kao ishod blagdanskih druženja. Vrlo teško je sada komentirati i prejudicirati što će biti u budućnosti. Od samog početka govorimo da je osnovni razlog donošenja svih epidemioloških mjera prvenstveno sačuvanje zdravlja i života naših sugrađana, ali isto tako i našeg zdravstvenog sustava. Vidimo da imamo određeno smanjenje broja pacijenata, odnosno osoba koji su pozitivni na COVID-19 u Općoj bolnici Dubrovnik. Mi se nadamo i vjerujemo da će takva situacija biti u budućnosti i da neće biti potrebno donositi neke strože mjere. A naveliko se špekulira i o smanjenju trajanja COVID potvrda s godinu dana na 9 mjeseci.
Evo, za sada mi kao županijski stožer nismo još dobili takvu odluku, međutim to je i cijelo ovo vrijeme, dakle kada govorimo i o cijepljenju i o COVID potvrdama na nacionalnom, odnosno na županijskim zavodima za javno zdravstvo, i zasigurno da će oni obavijestiti javnost i o toj stvari. Pa preostaje tek vidjeti hoćemo li kao novogodišnji poklon dobiti bolju epidemiološku situaciju ili pak novo pooštravanje mjera. Brojke novozaraženih i dalje visoke. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 149 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Najviše novozaraženih je u Dubrovniku, a zatim slijedi Župa Dubrovačka. Nažalost, preminule su dvije osobe. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 29 osoba pozitivnih na koronavirus, od čega tri pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb. Dvije osobe su na respiratoru, a jedna na kisiku. U samoizolaciji je 978 osoba, a u posljednja 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Na razini države 4226 novih slučajeva. Preminulo je 36 osoba. Dubrovačka biskupija organizirala je tradicionalno božićno primanje na kojem je danas apostolski upravitelj biskupije i riječki nadbiskup koadjutor Mate Uzinić potvrdio kako su kapetan Teo Grbić i obrtnik Toni Cvjetković festanjuli ovogodišnje 1050. feste Svetoga Vlaha. Povodom Božića i božićnih blagdana u organizaciji Dubrovačke biskupije u Dubrovačkoj katedrali Gospe Velike okupili su se predstavnici vjerskog, kulturnog, ali i političkog života grada Dubrovnika. Evo, ove godine smo zbog veličine prostora odlučili napraviti jedan kratki program u našoj katedrali, našoj prostolnici. Pa na samom početku pozdravljam sve svećenike, redovnike, redovnice, djelatnike i suradnike biskupije, prisutne vjernike iz naših župa, kao i sve vas, drage goste. Apostolski upravitelj Dubrovačke biskupije i riječki nadbiskup monsignor Mate Uzinić čestitao je svim vjernicima Božić, ali i istaknuo što je ono što treba nositi u srcima uoči nadolazećih blagdana. Ovo vjerojatno posljednji domjenak koji je u mojoj organizaciji, pa evo, možda i to bio poticaj mnogima da dođu, a i situacija je takva da smo mi možda jedini koji smo pod nekakvim epidemiološkim uvjetima to i mogli organizirati. Ja sam želio samo poručiti da bi mi bilo drago da se uz onaj dvostruki Božić koji se može dogoditi, Božić u kojemu se ne primijeti otajstvo i onaj Božić u kojemu se otajstvo stavi u središte, nama dogodi ovaj drugi Božić kojeg ćemo otajstvo, utjelovljenje Sina Božjeg staviti u središte, začet ga u sebi, a onda ga po svojim dijelima ljubavi rađati za ovaj grad, za našu nadbiskupiju, za naše obitelji, ali i za sve koje susrećemo. A ovom prilikom imenovana su i dva dubrovačka festanjula, kapetan duge plovidbe Teo Grbić i Toni Cvjetković iz reda obrtničkih zanimanja. Točno je, jedan jubilej, jer je to 1050. Festa. Osobno mi je jako drago i prezadovoljan sam, jer to je jedan osjećaj koji se ne može jednostavno opisati jednom riječu. Ali isto tako moram napomenuti, zahvaliti svim festanjulima bratoštine Svetoga Vlaha, kao i mome mentoru, bez kojih ne bi bilo ovo što je, ne bi bio sad gdje sam u biti. Nema riječi, ne postoji, a sama riječ festanjul znači doživotno, jer ima jedna lijepa izreka koja kaže jednom festanjul, uvijek festanjul. Znači, jednostavno, od ovoga današnjeg dana dok su živ si festanjuli, i to je to. Pa osjećaj je stvarno lijep, a imenovan sam za festanjula, znači da voditelja feste Svetoga Vlaha, 1050. festa koja je 2022. znači iduću godinu. I eto, to je glavno što će se događati sada ovih još mjesec i po dana. To bit će malo dosta i obaveza i svega, i ja, naravno, čast je ogromna i velika. Znači, ulazite u jednu povijest Dubrovnika, ja bih rekao tako, da ste vođene feste velike koja je 1050 godina, kao što sam rekao, tako da je to stvarno za mene prvenstveno ogromna čast.
Uslijedilo je tradicionalno druženje, ove godine ispred biskupske palače, gdje su se svi prisutni u duhu nadolazećih blagdana mogli počastiti i razmijeniti prigodne čestitke. A u nastavku dnevnika donosimo i sljedeće. Kao što je danas bilo vidljivo, bogat i raznolik sa novim malim dodatnim programima unutar programa, sa nizom drugih programa koje je Zimski festival obgrlio i sa nekim iznenađenjima koje evo ne trebamo niti otkrivati. Ovako je u studenom predstavljen program Dubrovačkog zimskog festivala, a skoro mjesec dana nakon građani baš i nisu oduševljeni. Na konferenciji za medije košarkaškog kluba Dubrovnik potvrđeno kako će novi trener biti Zadranin Ivan Perinčić, koji je u svojoj karijeri bio i pomoćni trener hrvatske košarkaške reprezentacije. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Vlahušić-Prkačin. U tijeku je 8. Dubrovački zimski festival, koji je organiziran u nešto posebnijim uvjetima nego prethodnih godina. Iako se krajem studenog najavljivao program Vrijedan divljenja, ipak smo svjedočili kako je u danima za nama dosta toga otpadalo s tog istog programa. Pojedini mediji navode kako je Dubrovački advent među boljima u Europi, međutim, građani baš i nisu suglasni. Advent je skoro došao svom kraju. A do Badnjaka i Božića dijeli nas tek par dana. Krajem studenog, kada je predstavljen program ovogodišnjeg Dubrovačkog zimskog festivala, sve je zvučalo jako obećavajuće. Program je, kao što je danas bilo vidljivo, bogat i raznolik sa novim malim dodatnim programima unutar programa, sa nizom drugih programa koje je Zimski festival obgrlio i sa nekim iznenađenjima koje evo ne trebamo niti otkrivati još uvijek, ali vjerujem da smo i sa koncertima koji će se organizirati i sa sad već pripremljenim programom za doček nove godine zapravo učinili sve napore da prilagodimo programe i epidemiološkim mjerama i općoj situaciji. Iako nije sve išlo planiranim putem, veliki dio festivala je za nama, a mišljenje o njemu dali su i građani. Loš. Zašto? Prošli godin najbolji bio. Jel vam se sviđa kako je grad ukrašen? Ne sviđa jer nije nam grad ukrašen, Gruž nije uopće, grad isto slabo, samo se promijenilo negore. Bumbete one stavili crvene mjesto zelenije. Meni da, posebno zato drago mi je što se vratile kućice na sredu. Događa se nešto u gradu, dakle grad nije onako mrtav kao što je bio. Nemam neko mišljenje o tome. Izgleda lijepo i sve u redu, ali ništa posebno. Jel vam se sviđa kako je grad ukrašen ove godine? Pa mogao bi malo i bolje, ali bože moj. Što mislite o cjelokupnom zimskom festivalu? Pa situacija, ja mislim, da diktira sve zajedno. Da bi to moglo biti bolje, ali što ćemo, tako je kako je. A čega je moglo biti malo više? Pa mislim da veći broj događanja bi bilo, a da ga imalo još bolje okititi, bilo bi to jedno s drugim bolje. Pa da, moglo bi, da ima više događanja, da. A ukrasa? I ukrasa isto, da. Ja volim sve što je. Nisam baš neki vjernik, ali volim te, respektiram svaku drugu mišljenje. Pojedini su imali čvrste stavove kad su u pitanju organizacija i pandemija. A što se tiče festivala, za mene je suludo u ovom vremenu bilo što činje gdje se skuplja velik broj ljudi. Postoji mogućnost da dalje širimo ovu zarazu kojom niko ne zna gdje je kraj. Pa dobro, uvijek može bolje, ali dobro je. Za ove prilike, u kakvim smo situacijama, dobro. A kako su pojedini mediji prenosili u zadnje vrijeme da Dubrovnik ima jedan od najboljih advenata u Europi, građane smo upitali slažu li se s tom tvrdnjom. Nije, ali da li je lijep je i da li je treba bi bolje, da. A da li je najljepši na svijetu, nije. Sigurno ima boljih, ne znam ja, ali sigurno ima boljih. Ne. Nikako? Nikako. A o cijelom programu organizaciji? Loš. Stvarno slabo. Pa to se ne bi složio.
Zašto? Pa, mislim, to su vjerojatno rekli neki koji nisu bili nego samo tu. Pa Dubrovnik je kao Dubrovnik poseban i samim tim smatram da ima. Možda će u danima pred nama ipak zaživjeti i ovogodišnji Dubrovački zimski festival. Studio prepuštam kolegi Davoru Lopinu. Vrijeme je za sportske minute. Poštovani gledatelji, dobran večer. Košarkaši Dubrovnika pobjedom su zaključili 2021. u dvoboju 10. kola prve lige. Svladali su Jazine 103-77. Najučinkovitiji u sastavu Dubrovnika bio je Petar Dubelj, koji je postigao čak 36 koševa. Jako važna pobjeda protiv nezgodne mlade ekipe Jazina za kraj godine. Prvo poluvrijeme je bilo dosta neizvjesno, ekipa Jazina je imala jako dobar postotak realizacije za 3 poena i to ih je držalo u utakmici, ali podigli smo nivo obrane u drugom poluvremenu i imali smo dosta dobru realizaciju u napadu i to je dovelo do toga da se odvojimo i da mirnu utakmicu privedemo kraju. Nadam se da će nam ova utakmica biti pokazatelj kako trebamo nastaviti i ostatak sezone i nadam se da ćemo ostvariti naš cilj, a to je ulazak u Premier Ligu. Nakon uspjeha protiv Jazina, košarkaški klub Dubrovnik danas je održao konferenciju za medije na kojoj je potvrđeno kako će novi trener biti Ivan Perinčić. 44-godišnji Zadranin s klupe je vodio Zabok, Cedevitu, Goricu i Zadar, a bio je i pomoćni trener hrvatske košarkaške reprezentacije. Pa, kažem, jako mi je drago da smo uspjeli dogovoriti suradnju. Kontakt postoji već jedan duži period. Počelo je inicijalno sa Darkom Kuncevom, koji je moj prijatelj, i stvarno svi ljudi u klubu su bili za tu ideju da ja držim dole, što je meni izuzetno drago. Grad Dubrovnik i Dubrovačka županija imaju stvarno velik potencijal, što je bio jedan i od uvjeta. Naravno, napravit ćemo sve što možemo da Dubrovnik vratimo tamo gdje pripada, to je elitni rang hrvatske košarke. Osim predstavljanja novog trenera, čelnici košarkaškog kluba Dubrovnik na konferenciji za medije istaknuli su klubski projekt Libertas 365 dana košarke u gradu. Najavili su veteranski turnir, školsku ligu, proljetni Libertas kup, kamp Libertas, novu sezonu feste od košarke, jesenski Libertas kup i novogodišnji kup. Evo svih detalja. Na konferenciji za medije je skoro 365 vijesti upravo prema nazivu klubskog projekta Libertas 365 dana košarke u gradu. Nakon što je predsjednik rezimirao 2021. i najavio pohod u 2022. na Premier Ligu, predstavljen je turnir za kategorije U12 i U17. Ovdje je stvarno uloženo puno truda na svim razinama i ja sam siguran da će ovo u idućim godinama biti još više i još bolje i na još većoj razini. Evo, sada za par dana čeka nas novogodišnji turnir. Nadam se da će biti podržan, nadam se da će proći dobro. Kad kažem da će proći dobro, prvenstveno mislim na ova luda vremena po pitanju korone. Na to sam naravno najviše bio, ali evo, nadam se da će sve biti okej. Okay. Mislim da se osjeća iznutra, da pušu neki novi vjetrovi. Meni kao treneru je jako drago vidjeti ovo sve skupa što se događa u zadnje vrijeme i neko ekipiranje uprave i sve ovo što radimo ka boljitku košarke. Voditelj škole košarke, nastavno na izjave Kunce i Vreće, dodaju kako je inicijativa projekta Libertas 365 od iznimne važnosti. I osnovna želja svih nas je da na ovaj način animiramo što veći broj djece za bavljenje košarkom, da što više ljudi bude uključeno, da se u biti košarka što više prati, da bude što više u medijima, i ako uspijemo, znači, održati kontinuitet i da to traje, da ne bude ono što se kaže plesalo jedno ljeto, onda sam siguran da ćemo na kraju imati jedan klub koji će biti u biti, pa evo, ne znam dokle da dođemo, ali koji će biti stabilan i u
širim krugovima. Novogodišnji Libertas Cup igra se od 27. prosinca, a nastupit će u dvije uzrasne kategorije, ukupno 14 momčadi iz 12 različitih klubova. Poštovani gledatelji, posjećamo još jednom kako od 19 sati jugaši igraju utakmicu Lige prvaka na bazenu u Gružu, a gost im je mađarski OSC. Do sutra i novih sportskih vijesti. Lijep pozdrav! Sutra oblačno, ali s nešto većim temperaturama nego prethodnih dana. Umjereno i pretežno oblačno. Na Jadranu i u predjelima uz njega mjestimice malo kiše, osobito na večer u Dalmaciji. U noći i ujutro na kopnu lokalno moguća magla. Vjetar slab i umjeren jugozapadni i južni, u gorju i jok. Najniža temperatura zraka u većini krajeva unutrašnjosti između minus 5 i 0. Na Jadranu od 4 do 8 celzijevi stupnjevo. Najviša dnevna uglavnom od 2 do 7. Na Jadranu od 8 do 13 celzijevi stupnjevo. Slabe do umjerene bure i istočnog vjetra bit će i u našoj županiji, pa će more biti mirno ili malo valovito. Uz promjenjivu na oblaku, temperatura zraka će s jutarnjih 2 do 5 celzijevi stupnjevo u zaobalju i nižo porosti do oko 10 celzijevi stupnjevo. U gradu slične vremenske prilike. Tijekom jutra puhat će slab do umjeren sjeveroistočni, a u poslijepodnevnim i večernjim satima slab do umjeren istočni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 1 do najviših dnevnih 9 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će sunčana razdoblja biti rjeđa i bit će ih uglavnom u Dalmaciji. Povremeno će pasti malo kiše, no početak vikenda kišovit, osobito na sjevernom dijelu. Puhat će umjereno od subote i jako jugo i jugozapadni vjetar. Temperatura zraka u porastu. Biometeorološke prilike će biti najpovoljnije u središnjoj i istočnoj Hrvatskoj, dok će u ostalim krajevima zemlje povoljan biometeorološki utjecaj polako slabiti. Osjetljiviji meteoropati se mogu žaliti na umor, glavobolju i manjak energije. Tegobe će biti izraženije uz Jadran, te u Lici i Gorskom kotaru. U nastavku programa od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Vlahušić-Prkačin na temu dubrovačkih originala. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, sve najvažnije vijesti čitajte i na portalu dubrovački portal.hr. Sutra je s vama kolega Pasko Tomaš. Lijepi vam pozdrav!